U današnjem videu ću vam pokazati limun koji sam presadila prije 2 godine. Zimi ga unosimo u kuću, a početkom proljeća napolje iznosimo. Evo ovdje već ima jedan plod, evo vidite, tu cvati, isto ovdje. Evo vidite. Evo vidite razliku prije 2 godine kad je presađen i sad. Jer zimus je bilo isto kad je u kući bio, cvao je i onda bilo je 5-6 plodova i kad smo iznijeli napolje opali su. I sad evo novi cvati i jedan evo već plod ima. Ako vam se video svidio, bacite like i subscribe, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!